Dužijanca, najveća javna svečanost bačkih Hrvata bunjevaca. Nastala je 1911. kad je svećenik Blaško Rajić u župu Svetog Roka u Subotici prenio seoske žetvene običaje iz obiteljskog kruga i pretvorio ih u liturgijsko slavlje. Nije ni slutio u što će se to s vremenom pretvoriti i kakvu će važnost dobiti. Velika svečanost traži i velike pripreme. Svaka institucija treba organizaciju i uvijek se naravno neki pojedinci izdvoje kao oni koji će podmetnuti leđa malo više od ostalih. Ja slobodno mogu reći da ja ni ne znam od kad sam u Dužijanci. Zašto? Zato što je moja obitelj vrlo aktivna, pogotovo otac Grgo, koji je dugo godina radio u Dužijanci i dan danas radi. A mi, kao njihova dica, smo od malih nogu oblačili se u nošnju i odlazili na Dužijancu. Naravno, u našoj kući se tradicija vrlo vrijednuje. Svi moji su odrasli na salašu, roditelji, mama, dida, otac, njegovi roditelji. I mi smo dotakli jedan dio tog salašarskog života koji za mene daje jednu, i moj rad u organizaciji Dužijance, jednu veliku inspiraciju. Grgo Pijuković zasadio je prije mnogo godina na svojem imanju žito kojim se za Dužijancu u Subotici ukrašavaju crkva i svečane zaprege. Uzgaja ga isključivo zbog toga. I to ne može biti bilo koja sorta, već samo starinska, od koje se mogu napraviti takvi ukrasi. Čišćenje žita i izrada ukrasa za crkvu i zaprege dužnost je glavnih osoba na svakoj Dužijanci. To su naravno bandaš i bandašica. To će napraviti uz pomoć odabranih prijatelja i Grge Pijukovića, koji je ta znanja stekao još u mladosti. Može kraće, ne smije to na juče. Može, ne smije. Evo gledajte, to je to. Obično na čišćenje žita dolaze mladi, prijatelji od bandaša i bandašice, ili već kogod želi. Obično baš Grgo nakosi žita, pa mi prinesemo u ker, tamo na župu, i tamo počinje, to je već stvarno onako dugo godina tamo radimo. Moraju se isplesti vinci za karuca, moraju se isplesti vinci za veliku krunu. To obično baš Grgo plete te velike vince, ali pošto je on već sad malo stariji, onda nekako mi se trudimo da naučimo od njega dok možemo kako se to radi, i isto sam baš ponosna zato što sam ja to naučila prije par godina. Iako su mnogi bunjevci još uvijek i životno vezani za žito, ono je ovdje već odavno poprimilo i svoja simbolička značenja. Činjenica je naime da je simbolika žita postala i ostala jedan od glavnih čuvara bunjevačkog identiteta. I upravo je zato jedna od važnih popratnih priredbi osnovana još na onoj prvoj gradskoj Dužijanci 1968. a održava se do danas. Nastala je u želji da se sačuvaju stara znanja i umjeća upravo kao nositelji identiteta. Riječ je o natjecanju kosaca žita ili, kako ovdje kažu, risara. Međutim, problem je u tome što je ovo natjecanje fizički zahtjevno, a sve teže naći mlade natjecatelje, s obzirom na to da se žito već odavno ne kosi ručno. Prije 3 godine smo imali 12 kandidata. Od tih 12 kandidata sljedeće godine već nije došlo samo dvojica. I ta dvojica, evo, nema i ni sada. Sad opet imamo 4 mladi ove godine, došla su 3. Natjecanje 68. godine, kada je se prvi put organiziralo u okviru Dužijance, tada su natjecatelji bili svi oni koji su to radili. Danas imamo natjecatelje koji uopće nisu nikada kosili žito na onaj način. Budući da Dužijanca ima svojeg stalnog šampiona u natjecanju risara, Stipana Kujundžića, čini se da bi se i problem pronalaska mladih natjecatelja mogao riješiti. Uvedena je naime radionica košnje žita koju vodi Stipan, dakako na salašu obitelji Pijuković.
Sad pogledaš, evo tu ti još ostalo deblje. Tu se ponovo vratiš i vidiš, onda ga opet tu iskojiš da ti bude jednako sve, da tu ošticu skineš. E to. Znači, nasloniš ovako na nogu i vučeš ga da možeš zakačiti ga. Ako je dugačko, dojte bliže, pa ćete vidjeti kako. Kad je dugačko, samo još jedan krug zaviješ da ne može da se opusti. To će opet na ivicu. A to ćemo tamo na licu mista namisliti kad odemo da vidimo visina strnike kolika je i žita. Počneš sa malim turama, ajde da kažemo tamo neki 100 metara, pa povećavaš danas, pa povećavaš sutra i tako da se to svaki dan povećavalo. I ti kad u jednom tempu istrčiš 3 kilometra, onda možeš da se pojaviš na košenje i na takmičenje. Jer u samom košenju nije tebi potrebna neka snaga, nego potrebno je vazduh. Pošto je to u sred podna kad se takmiči, velika žestina, to ko pogleda kako ljudi izgledaju posle košenja kad se takmiče, misliš sad će da padne ne drugo šta. Kogod nema kondicije. Ali nije sve samo u vježbanju, nešto je i u kalorijama. Zato organizatori priredbe, prema uzoru na tradiciju, prije samog natjecanja u jutarnjim satima svima daju risarski ručak, što će reći i zajutrak. Domaći kruh, mast, slaninu, luk i crvenu papriku. Doduše, namaknu se i gosti koji se ne natječu, ali neka, šteta je propustiti priliku. Opa, što se kosi, jao, Znači, ocenjuje se isključivo visina strnike, košenje, nošnja u kojoj si, iz kojih si krajeva, to se ocenjuje. Zato imaš sudiju pored tebe. On sve već boduje i gleda kako ti radiš sam početak. Možeš ti biti brz i završi to, ako to tebi sve loše izgleda posle kad si završio, tu gubiš bodove. Pa svrha u ovom natjecanju da se sačuvaju ti običaji pod jedan, a i da vidimo ko je bolje. Ali tu nije kraj priče o simbolici žita. Ja otišao tamo i kažem mi moram napraviti kalup na osnovu vas. Kako kalup? Pa kažem moram napraviti risara koji će da stoji, da bude kao bista. Posle gipsa, eto, napravili su taj spomenik za 100. godišnjicu, ali nije moje ime tamo, tako da liči na mene, blizanac moj. Kada je bila proslava 100 godina Dužijance, organizacijski odbor je na jednu inicijativu koja je trajala više od 10 godina, ali je bila tada zgoda da se podigne spomenik risarom. Stipan, kao najbolji kosac već duže godina, je dao svoj, na neki način, otisak i kao na neki način je njemu spomenik dignut još za života. Ta nošnja je, više bi rekao, panonska nego samo vojvođanska ili da kažem bačka ili bunjevačka, ali u svakom slučaju mi ga doživljavamo i kao jednim identitetskim spomenikom vezano za nas bunjevačke Hrvate. mali me treba dati. Mali ništa ne rade. To nisu bile perlice kao ove sadašnje. Znači, ovo su perlice koje ovakve su se nekad plele bez ove mašne. One su se plele na njivi, koji imao vrimena. I te su se perlice kao samo 2 klasa. Napravile su se ovako, tu se motalo jedno priko drugog ovako, 2 te žice i tu se nosilo
na Dužijanci svi koji su bili u nošnji, nekad su svi nosili nošnje pa su i bili prisutni tamo, imali su ovakve perlice. Te male ukrase od slame, prstenčiće i slično, Bunjevke su izrađivali u prošlosti, čuvajući blago na strništu. Međutim, upravo polazeći od tog umijeća tijekom 20. stoljeća nastala je cijela umjetnost u tehnici slame, koja je ovdje postala tradicija, i to zahvaljujući upravo Dužijanci. Pojedine su žene, naime od slame, počele izrađivati krune koje se na Dužijanci prinose na oltar, a zahvaljujući tom umijeću, početkom 60-ih, nastaju i prve slike od slame. Žene koje se time bave nazivaju slamarkama, a jedna od njih je i Jozefa Skenderović. Osim slika od slame, ona već godinama izrađuje i krune za Dužijancu u Tavankutu, ali i za onu središnju u Subotici. Kruna je centralni predmet, napravljen od slame. On se prinosi na oltar kao simbol zahvale Bogu Puka, koji je požnjeo pšenicu. Od 1920 i neke već su krune sličile na prave kraljevske krune. U doba rigoroznog komunizma u bivšoj Jugoslaviji, krune su se, valjda zbog rojalističkih asocijacija, počele izbjegavati čak i u crkvi, pa su se umjesto njih za Dužijancu od slame izrađivali drugi predmeti u obliku kaleža, janjeta, golubice i slično. Zanimljivo je međutim da su takve predmete i dalje nazivali krunama. Srećom, potkraj 80-ih političke prilike postaju malo opuštenije, pa se i oblik prave krune vraća na poprište bunjevačkih crkvenih Dužijanci. U svaku krunu ja malo ugradim nešto nacionalnog. Znači, u 90% mojih kruna ćete vi naći nekakve kockice, nekakve troplete hrvatske, kao ukras. Znači, da se to zna da ti bunjevački Hrvati, gdje su im koreni. Seoske Dužijance održavaju se prije one središnje, subotičke, obično već tijekom srpnja. Večer uoči Dužijance u Tavankutu, ovdje se održava risarska večer, priredba na kojoj Jozefa Skenderović predaje svoju autorsku krunu mještanima Tavankuta, to jest tavankutskom bandašu i bandašici. Oni će sve nazočne pozvati na svoju, sutrašnju Dužijancu, to jest na svečanu misu, na koju će tu krunu prinijeti na oltar. Biti bandaš ili bandašica nekoć nije bilo tako jeftino, pa se nastojalo da izabrani pripadaju dobrostojećim obiteljima. Bandašica je bila dužna prirediti užnu, kako kažu Bunjevci, to jest svečani ručak, za bandaša, župnika i gostujućeg propovjednika. A bandaš je morao unajmiti zapregu kojom će se prevesti. Tijekom popodnevnih i večernjih sati u kućnom dvorištu bandašice održavalo se kolo, to jest zabava, za koje bandaš mora unajmiti svirače. To je tako na crkvenim Dužijancama funkcioniralo još i tijekom 80-ih. Naša je ćer bila bandašica, 86. Mi smo još u to doba pravili u našem dvorištu. Znači, napravili smo ručak, užnu, jel? I poslije u avliji svirci došli, bilo kolo, mada je dosta malo avlija, ali nije to smetalo. Ko je htio igrati, taj se zadovoljio, to je bilo to. Negde 70. godina možda na selima i to strahovito uzelo maha i otalo. Tamo je bio problem naći bandaša ili bandaši. Ipak su iziskivali se neke troškove. Skupe tamo svu svoju rodbinu i naruče kako bandu sviraca i to je kako što je kod nas običaj kad god. Od gosta do gosta šibaj. Prva polovina 90. godina 20. stoljeća nikome na ovim prostorima nije bila jednostavna. U Hrvatskoj je bjesnio rat, a to su što izravno, što neizravno na svoj način osjetili i Hrvati u Srbiji.
pa tako i ovdje, u Bačkoj. Ipak, cijelo to vrijeme dužijanca se održavala i gradska i crkvena. Dobre odnose sa državnom upravom i sa Ministarstvom unutarnjih poslova u Republici Srbiji. Tražili smo zaštitu, a oni nisu smjeli dozvoliti da se nešto dogodi, jer bi to bilo izuzetno, kako da kažem, opasno i kontraproduktivno. Poznate stvari da je Subotica bila jedan od rijetkih opozicionih gradova u Republici Srbiji i zahvaljujući gradonačelniku, odnosno predsjedniku općine i predsjedniku izvršnog odbora, koji su obnašali tu funkciju, su izuzetno podržali u stvari Dužijancu. I unutar svega toga i unatoč svemu tomu dogodilo se nešto što će odrediti budućnost središnje subotičke Dužijance i odrediti njezin današnji oblik. Godine 1993. crkvena i gradska Dužijanca spojile su se u jednu. Okolnosti za to sazrele su već godinu dana prije, 1992. Te godine Dužijanca treba se držati ona gradska Dužijanca, a ljudi su već ti koji su radili gradsku Dužijancu bili ljudi koji su u crkvu išli. Dakle, mi smo bili zajedno u crkvi i nekako smo se prepoznali, trebamo više biti zajedno. Gradska je naglo postala slabija. Kao da nisu tijeli ljudi i svi. Niko nije u gradu preuzeo Dužijancu, onu gradsku, da je vodi osim Hrvata. A sa Hrvati koji vode Dužijancu gradsku, naput su se našli, smanjuje se broj, nešto nije u redu, a crkva ima svoju skromnu, ali uvijek istu Dužijancu. To što pamtim da je počelo ovako, gradska Dužijanca održana i bandašica gradski, sam ja pozvao sam bandašicu, znam se ime njihovo, tako bar njegovo znam, i mi njega pozovemo na Dužijancu crkvenu. Tako da je napojilo 2 bandaša, 2 bandašice. I narod je to nekako prepoznao kao znak. To je bilo godine ranije, druga, čini mi se, 92. Već treća, zašto prepravili 2. I tada je došlo do toga spontanoga prepoznavanja, zajedno smo više i jače. Mi smo nekad sa folklorom dolazili na gradsku Dužijancu dok nije bila zajednička. Prošetali se kroz grad, otišli do centra, odigrali što smo imali i kud koji mili moji, tu je bio kraj. Znači nikakav doživljaj nije postojao, ništa nije bilo tako. Otkad je Dužijanca spojena sa crkvenom Dužijancom je sasvim drugačiji ugođaj i sasvim drugačiji, vjerujem, svima nama doživljaj kad uđemo tamo. Dogovoreno je da će se subotička Dužijanca održavati uoči blagdana Gospojine, Velike Gospe, a da će sada opet samo jednog, bandaša i bandašicu, birati crkva. I na tome je ostalo. Takav je i danas običaj. U Subotici je relativno lako naći bandaša i bandašicu. Pa ipak se dogodilo da sam, birajući bandašicu, jedne godine 3 puta dobio košar. Znači, jedna mi dade košar, druga mi dade košar, treća mi dade i tek 4. prihvati. To se događa. Znači, ako ja želim nekoga za bandašicu koja nema takvih afiniteta, ne mogu ništa. Neki su se ispričavali ekonomskim prilikama u svojoj kući. Kako da bude bandašica da ne sašije novo ruvoza, a to se plaća. Bandašica je inače išla kao snaša nekad u bilom ruvu. Znači to nije bila nošnja, nije bila svila, nije bio šling, to je baš bilo ruvo. To ruvo ne mora bandašica da šiva. Prije su šivali onaj ko je mogao, inače su nosili jedni od drugih. Ove godine za nju se priprema, zato što je visoka pa ne može. Ovo je drugih cura, ali pripremamo znači, po slikama i po sjećanju drugih i od bake, tako kako je nekad bilo, da bude i sad tako. Nošnju mi šije jedna mamina tetica i to šijemo već pa možda mjesec dana i sad već pri kraju je, pa bit će na vrijeme gotovo sigurno. Danas je lakše. Udruga bunjevačkih Hrvata Dužijanca kao organizator i nositelj priredbe podmiruje sve troškove, pa više nema financijskog tereta za bandaša i bandašicu. Svečani ručak i bandašičino kolo održavaju se i dalje, ali više ne u obiteljskom prostoru bandašice, već u nekom zajedničkom ili javnom prostoru. Međutim, današnji bandaši i bandašice nisu bez obveza, pogotovo ne oni iz središnje subotičke Dužijance.
Oni moraju obići sve seoske dužijance, kao i sva ta bandašićina kola, te njihove bandaše i bandašice službeno pozvati na središnju dužijancu u Suboticu. Mislim da je puno više obaveza, što moramo ići svake nedelje po selima da pozovemo seoskog bandaša i bandašicu na našu dužijancu, jer je nakon toga je ručak i onda se opet uveče moramo vratiti u kolo. I to je baš teško. Pogotovo što je nedelja, sutra dan ponedeljak, pa onda moram na posao i malo teško pada, ali vredno je. Ana je nekad previše energična, ali dobro, taman sam ja previše smiren, ona previše energična, pa smo tu negdje onda kad se sve to spoji. Pošto idemo svake nedelje na jednu seosku dužijancu, onda svake nedelje se moram obući u nošnju. To je neka obaveza koju moram, mogu ja ići i svaki tjedan u istoj nošnji, ali ja sam više htjela onako da bude, da svaki put budem u različitoj. I kad bude predstavljanje bandaša i bandašice na gradskom trgu, onda bi voljela da budem u svojoj svili, jer sam prije par godina sašila svoju svilu, pa bi onda voljela da baš to pokažem. Ana je sjajna bandašica. Ona je u neku ruku isto moja mama, pošto se ona brine kad, šta, gdje treba ići. Ja mislim da bolju bandašicu nisam mogao da dobijem. Ranije se nismo baš družili, ali sad, kako se upoznajemo vremenom, vidim da je jako dobra osoba i drago mi je što je baš ona bandašica sa mnom. I napokon došao je i taj dan. Dan središnje proslave dužijance u Subotici. Nakon što su bandaš i bandašica dobili blagoslov, ondje gdje je sve 1911. i počelo u crkvi Svetog Roka u Keru, svečanim zaprekama odvešće se do Subotičke katedrale, gdje će ih dočekati katedralni župnik koji ih je i odabrao. I slavlje može početi. Prema jednoj od teorija, tradicija je konstruiranje prošlosti koje služi tumačenju sadašnjosti. No, kako god bilo, činjenica je da se dužijanca ne tiče samo prošlih vremena, već suprotno, riječ je o živom tkivu koje postaje važan dio svakog novog naraštaja Hrvata Bunjevaca, upravo u ovom ozračju i okolišu u kojem žive. Stoga i sami najbolje znaju koliko im i zašto dužijanca treba. Ljudi koji posjećuju dužijancu, ja sam imao prilike razgovarati sa njima, oni su zaključili to da dužijanca odiše jednom mirnoćom, odiše jednom dostojanstvenošću, a zapravo to čine ljudi. Ja bih mogao da pridodam tome da je to ipak odraz našeg življenja i našeg karaktera. Ljudi koji živimo na ovim prostorima. Tradicija nije čuvanje pepela, nego je čuvanje živog života i mislimo da je to da se na taj način utiru staze za našu budućnost, jer da nemamo tu kopču, tu vezu sa poviješću i sa tradicijom i kulturom iz prošlosti, u tradiciji ne bi imali ni sadašnjost, a budućnost još manje. Nužno je uočiti jednu veliku istinu, a to je da nas sve manje ima, to jest nema nas. Prema tome, dužijanca još ostaje kao jedna okosnica, kao jedno mjerilo, kao jedan barometar kako stojimo. Ali ono što je duh ostoje. Ona je i vjerska, a ne samo vjerska, nego nadmašuje ili nadilazi okvir samovjerski. To je događaj našeg naroda. Znam dobro i moji kolege koji su govorili, kaže, možemo se mi i svađati, možemo se ne trpiti, ali dužijanca će ostati. Ljudi će se promijeniti, dužijanca ostaje.